Dobar vam dan, pratite Kvara do 6. U Kostreni se proteklog utorka dogodila jedna zanimljiva manifestacija. Naše kamere upalile su se već u 5 sati ujutro, a pogledajte zašto. Prvi dan ljeta, 21. lipanj, ujedno je i najduži dan u godini. S prvim zrakama sunca oko 5.15 kostrenske plaže Nova Voda, tog su dana, uz zvuke violončela, zaronili plivači kluba Primorje i tako poželjeli dobrodošlicu novom godišnjem dobu. Odlično. Prvi put da plivam ovako rano jutro, ali bilo je jako lijepo. Je li more hladno? Pa samo prvi trenutak, kad se počne plivati, onda više nije. Dobrodošlica ljetu već se 8 godina priređuje u Kostreni, koja kao već omiljeno kupališno mjesto postaje zanimljiva i svim ljubiteljima dobre zabave i sporta. Ove godine prvi puta održan Kostrenski solsticij. Još jedna u nizu naših događanja s kojima nastojimo obogatiti turističku ponudu općini Kostrena. Kostrenski solsticij nam se zove, vrlo interesantna ideja koja na neki način daje to jedan performans u stvari na temu zatopljenja, globalnog zatopljenja. Nešto neobično, mislim da je privuklo i ljude i pažnju i zaista drago mi je da evo Kostrena u tom turističkom dijelu sve više napreduje, odnosno da na neki način privlačimo pažnju, pa i na ovaj ovako neobičan način. Kostrenski solsticij je završno događanje manifestacije ovogodišnje Dobrodošlica ljetu. Tijekom proteklih 10 dana imali smo jedan bogat i raznovrstan program sportskih, umjetničkih, kulturnih, zabavnih programa. Različite lokacije u Kostreni postale su pozornice na otvorenom. Posjećenost nam je bila vrlo dobra, iako vrijeme nam nije baš bilo naklonjeno. I zbog kiše trebali smo izmijeniti pojedine termine i mjesta događanja. Evo, a danas, kao što vidite, na Kostrenskoj plaži Nova Voda, od 5 sati i 15 minuta pa sve do zalaska sunca imamo program. Znači, plaža je danas centralno mjesto sportskog i kulturnog i zabavnog i ekološkog događanja. Tijekom cijelog dana izmjenjuju se na pozornici bendovi i DJ-i. Kostrenski solsticij ne slavi samo prvi dan ljeta, već se njime obilježava i Svjetski dan glazbe. Među brojnim glazbenicima prvi pozdrav ljetu u samo je svitanje Bachovom prvom suitom uputio violončelist Petar Kovačić. Mislim da mi je to prvi put da sam svirao prije uopće 9 sati, tako da je ovo jako interesantno iskustvo i tjelesno što se toga tiče. Jako interesantno i moram reći da mi je drago da sam to i probao i napravio, jer sasvim poseban osjećaj svirati ovako rano ujutro. Počeli smo nešto iza 6 sati, tako da stvarno ne svakidašnje iskustvo, ali s obzirom na ove krajolike na prekrasnu plažu i prirodu, bilo je inspirativno i stvarno super. A čuli ste, pa većinom improviziranu glazbu, svirali smo 2 jazz standarda, evo to je bilo neki naš program za danas. Mislim da to je jedan dosta čak i neiskorišteni potencijal, pošto imamo stvarno jako lijepih lokacija ovdje u našoj županiji i postoji, ne znam, još možda nekoliko desetaka ovakvih plaža na kojima bi bilo super da se održavaju ovakve manifestacije. Jer ovo je, mislim, prvenstveno govorim iz pozicije glazbenika, dosta inspirativno i stvarno je lijepo svirati uz more i na ovako jednoj lijepoj lokaciji u prirodi. Tako da mislim da je to nešto što bi se sigurno dalo još više potencirati i iskoristiti. Dobrodošlicu u ljetu poželjeli su i najmlađi Kostrenjani, djeca iz vrtića Zlatna ribica. Za ovu su prigodu izradili 2 crteža koja su postavljena na pozornici, a nakon uživanja na plaži u sklopu kreativne radionice i dalje su se bavili temom mora i ljeta. I ti voliš ljeto? Da. Zbog čega? Jer se jako puno ljudi kupaju i baš je sretno kad bacamo kamenčiće. A reci mi, zašto ste vi danas došli ovdje? Da nešto crtamo. Voliš ti ljeto? Da. Zašto? Jer se možemo kupati. Jedemo sladoled i igramo se u pjesku. Super, a reci mi, zašto ste vi danas došli na ovu plažu s vrtićem? Da se malo igramo i da posolimo more. Tijekom cijelog dana u Kostreni se solilo more, čime se htjelo ukazati na važnosti očuvanja okoliša. Zašto soljenje mora? Soljenje mora zato jer želimo na jedan satiričan način ukazati na klimatske promjene i oprečnost znanstvenih teorija koje govore o tomu zbog čega
se događaju klimatske promjene, odnosno kakav će biti rezultati klimatskih promjena. Naime, po jednoj dominantnoj teoriji, globalno zatopljavanje je na djelu, a ono bi moglo rezultirati otapanjem polarnih kapa. Polarne kape se sastoje od slatke vode i ukoliko dođe do otapanja polarnih kapa, promijenit će se salinitet mora. S druge strane, postoji druga znanstvena teorija koja govori da nam predstoji ledeno doba i da će u dogledno vrijeme i Kvarner se također zalediti. E sad, ukoliko će faliti soli, jer će se otopiti polarne kape, mi smo more dosolili. Ukoliko će se more zalediti, ukoliko će se Kvarner zalediti, mi ćemo ga posoliti da se to ne dogodi. Zapravo ljudi to koriste već stoljećima, samo se možda malo zaboravio taj pojam, ne? Fraza u stvari. Temeljno znači zapravo rađenje posla koji nema smisla. E, a s obzirom na ideju o globalnoj informaciji, da nam informacije dolaze sa, ne znam, sjevernog pola, o velikim količinama hladnih masa koje zapravo desoliniziraju more, onda smo se sjetili zapravo i malo u odnosu na taj naš planet da napravimo jednu duhovitu akciju baš tog soljenja mora, što se činilo nekoć apsurdnim, da bi možda bila zapravo jedna poruka generacijama ili ne znam, ljudima o promišljanju planeta, da to i nije tako bezopasan čin. Odnosno, da bi trebalo poramisliti o tome, jer mora, sol ima jednu nevjerovatno jedan značaj u bioflori. Termodinamika, odnosno zadržava temperaturu organizma koji njima borave. I to je dosta značajno, jer zapravo svako pothlađivanje mora utječe na nestanak određenih vrsta. I tako dalje, i tako dalje. Ali ovo smo napravili u kontekstu i solsticija i dana glazbe, pa i tako i cijela scenografija malo povezana s tim. I kako nam je to inicijacija prva, mislim da je to sve zajedno sretno ispalo. Nesvakidašnjoj akciji soljenja mora pridružili su se i ronioci kluba podvodnih aktivnosti iz Kostrene, te članovi kluba daljinskog plivanja Primorje. Dakle, mi ćemo prvo kad uđemo, mi ćemo baviti ronilački dio te manifestacije, solit ćemo ono more prvo izvana, onda ćemo poslije pod morem napraviti istu radnju i tako da na neki način obavimo taj naš ironilački dio. Iza toga ćemo, pošto mi je to završetak tečaja, imamo tu hrpu djece, onda će oni prezentirati spašavanje, izvlačenje, kako to biti, to njima završni ispit polažu za tečaj za prvu ronilačku kategoriju. Danas nam je prvi dan, odnosno danas recimo da je promotivni dan, napravit ćemo jednu promociju. Tu smo na plaži dogovorili sa 4-5 možda budućih polaznika i dva instruktora, odnosno ja i instruktorica, naša članica u klubu, će demonstrirati im tehniku, odnosno pokušati im pokazati pravilno disanje, horizontalan položaj i te osnovne tehnike vezano za crawl plivanje. Razna dnevna događanja na Kostrenske su plaže i šetnicu privukle brojne Kostrenjane, ali i turiste. Kostrena mi se čini odličnim mjestom za život. Ima puno zanimljivih manifestacija poput ove danas. Sve je super, a plaže su predivne. Tu sam od rane zore i od onda se zbilja svašta događalo. Puno različitih događanja za svačiji ukus. Od ranog jutra bilo je nešto manje ljudi u jutarnjim satima, s obzirom da je radni dan, s obzirom da je prvi sunčani dan nakon jednog perioda, kišnog perioda, ali vrlo dobro su reagirali posjetitelji. Sada u popodnevnim satima, kao što vidite ovdje, se vidi veći broj posjetitelja koji su možda i slučajno došli na kupanje danas na ovu plažu i zatekli ovakav program i mislim da je svako pronašao jedan svoj trenutak užitka i odmora uz ovakve zvuke glazbe ugodne u cijelom poslijepodnevu. Ja bih se ovim putem zahvalila općini Kostrena koja sufinancira ovaj projekat kao i mnoge druge i bez čije podrške i dobre suradnje zaista ne bi bilo moguće realizirati ovakve manifestacije. Također bih se zahvalila sponzorima INI i Erste Banci kao i svim udrugama, institucijama i klubovima koji sudjeluju u organizaciji. Svoj doprinos manifestaciji dale su i brojne udruge te kostrenski umjetnici. Od turističke zajednice smo pozvani da uveličamo malo ovu manifestaciju. Nadamo se da će saživiti jer je ovo prva godina pa očekivanja nisu velika. Inače radim kožni nakit koji oslikavam akrilnim bojama, narukvice uglavnom,
Ove su od ribarske mreže gore, tako da su veoma interesantne. Mi smo udruga Vali, keramičarska udruga koja okuplja najviše žene. Imamo tri muška predstavnika, jako smo ponosni na njih, jer inače keramika je malo fizički rad. I 10 godina djelujemo na području Kostrene, zahvaljujući našoj općini. A malo dalje u hladu stabla, u radionici Pomorskog i povijesnog muzeja Hrvatskog primorja, takozvanoj čudotvornici, vrijedne su ruke marljivo stvarale. Došli smo danas tu u Kostrenu, malo se zabaviti sa djecom, odraditi s njima jednu radionicu u vezi sunca. Evo tu radimo jedan čovječe ne ljuti se u obliku sunca, da doprinesemo tom kostrenskom solsticiju. I evo, pomalo se skupljamo i zabavljamo se. Kostrenski solstici završio je zalaskom sunca oko 20:54, no tu zabava nije prestala. S pozornice na plaži Nova Voda pratila se utakmica Hrvatske i Španjolske.